Dragi moji, evo 13.3. smo imali prvi sastanak stožera civilne zaštite grada Visa na kojem smo počeli donositi određene mjere temeljem odluka Nacionalnog stožera Republike Hrvatske i određene preporuke temeljem odluka Nacionalnog stožera Republike Hrvatske. To je trajalo, da sad se ne ponavljam, jer svi ste pratili rad stožera, do 11.5. kad je Nacionalni stožer Republike Hrvatske ukinuo takozvane e-propusnice i od toga dana, znači, posjet, odlazak, dolazak u grad Vis, na otok Vis je moguć za sve ljude u Republici Hrvatskoj. Mislim da je stožer civilne zaštite u ovom periodu od 13.3. do 11.5. napravio jedan fantastičan posao, a to se da zaključiti iz same činjenice da se korona virus na području grada Visa, odnosno otoka Visa, nije dogodio. Od 11.5. imamo sad svi na sebe svoju odgovornost. Kao gradonačelnik, kroz sve ove godine nikad nisam bježao od odgovornosti, neću bježati ni sad odgovornosti, ali pozivao je sve skupa da svi sad budemo odgovorni. Da nam se, ne daj Bože, ne dogodi nešto što se dogodilo u našem susjedstvu, a to će ovisiti prvenstveno ne samo o nama koji ovdje živimo i radimo u gradu i otoku Visu, nego i svima onima koji dolaze na ovaj naš najudaljeniji naseljeni hrvatski otok. Zato budimo odgovorni. I ono što sam u više navrata rekao, prvo poluvrijeme što se tiče borbe, što se tiče zdravlja, smo dobili dok smo mi kao stožer imali mogućnosti donositi određene mjere i preporuke. Od 11. ponavljam ovo već drugi put, je odgovornost na svima nama i mi ćemo sad kao grad donositi neke mjere koje će se ticati, ja bih rekao, mogućnosti da preživimo i ovu drugu, isto bi je nazvao pandemiju, jer je zahvatila čitav svijet, a to je ova gospodarska kriza. Kao što znate, Gradsko vijeće grada Visa je na svojoj sjednici prije 20. travnja 2020. donijelo prvi paket mjera o pomoći gospodarstvu. Taj paket mjera odnosio se na privremeno oslobađanje plaćanja zakupa poslovnih prostora, korištenje prostora i komunalne naknade za one prostore koji su bili obuhvaćeni mjerama Nacionalnog stožera Republike Hrvatske o njihovom zatvaranju. Ja ću danas, kao gradonačelnik, što je u mojoj ingerenciji, donijeti drugi paket mjera pomoći gospodarstvu, a ovaj paket mjera odnosit će se na visinu naknade za koncesijsko odobrenje na pomorskom dobru na području grada Visa i drugi paket visinu naknade za korištenje javnih površina na području grada Visa. Sve ovo ćete moći
vidjeti na mrežnim stranicama grada i našim blogerima. Isto tako, pripremit ćemo za sljedeću sjednicu gradskog vijeća i treći paket gospodarskih mjera koji će se odnositi na zakup poslovnih prostora koji su u vlasništvu grada Visa i isto tako jedan paket koji će se također odnositi za gospodarstvo, a to je oslobađanja dijela gospodarstva od plaćanja komunalne naknade. Ja kao gradonačelnik bih svima želio preporučiti jednu stvar. Kao što znamo, svi živimo od turizma. Ajmo pokušati razmišljati na način da se pripremamo za turističku sezonu koja bi trebala početi 1. svibnja 2021. godine, a ovo sve što se dogodi u 2020. godini neka bude jedan bonus. I na kraju, još jednom ponavljam, sad je odgovornost na svima nama i zato svi skupa budimo odgovorni.